I na kraju malo rekreacija. Tjelesna aktivnost potrebna je svima, mladima i starima. Onima koji imaju višak kilograma, ali i onima koji su stalno pod stresom. Tai Chi, kineska borilačka vještina, pomaže svima. Vježbe se izvode polako, nisu naporne, a energija koja pritom prolazi kroz tijelo jače i liječi cijeli organizam. Ovo nije obično jutarnje razgibavanje. Kao u kakvom kineskom gradu, ovdje na Bundeku vježba se Tai Chi. Tai Chi su lako povezani s eksplozivnima. Zbog položaja tijela pri izvođenju vježbi najaktivnije su tetive. Kako radimo s tetivama, tako i mišići dobivaju svoj dio. Znači, kralježnice se namješta, organi se masiraju, disanje postaje dublje, znači postaje opuštenije i možemo lakše izvoditi neki posao koji radimo u svakodnevnom životu. Kako bi poboljšala svoje zdravstveno stanje, na Tai Chi se upisala i Sonja. Počela sam od rekreaciju. Ugodno mi je, odgovara mi. Imala sam problema sa kičmom, sad se puno bolje osjećam. Volim ići na Tai Chi, volim onu muziku istočnjačku koja nas prati. Zapravo uživam. Osim toga, družim se, što je isto za mene jako. Živim sama, zadovoljna sam. Pozitivni učinci Tai Chi-a najbolje se vide kod dijabetičara. Izvođenjem vježbi regulira se razina šećera u krvi. Oni koji imaju problema s unutarnjim organima i kostima također osjećaju veliko poboljšanje. Ovakav način vježbanja preporučuje se i onima koji jednostavno žele ostati u formi. Ja osobno nisam imao zdravstvenih problema, ali se bolje osjećam. Čujte, u mojim godinama znate da se već svega i svačega događa, jel da? Međutim, meni sve šale su prestale. Potpuno se osjećam kao da imam 30 godina. Vježbe je poželjno izvoditi jedno. Kako bi se naučili pokreti i način izvođenja, treba se koncentrirati i pratiti trenera. Energija je, kako kažu Kinezi, sramežljiva. Ne? Znači, ako ju nju zovete, ona će pobjeći. Ali ako ju vodite, ako idete napred, ne sa umom vodite tu energiju, pažnju, kako mi rekli, na zapadu, ne, ako vodite pažnju, energija će ići za vama. Znači, energija ide za vođom, ne? Znači, ako vođa ne zna kam ide, onda naravno da će energija pobjeći. Ne? Ovakav način vježbanja ne pomaže samo fizičkom, već i psihičkom zdravlju. Kao dobar način opuštanja preporučuje se mladim ljudima koji su često izloženi stresu. Nisam nikad imao problema zdravstveni, to je jednostavno bila jedna intuicija, jedne vještine. 5000 godina čuvala, sad je izašla, mislim sad je sve više popularizirana. 80 zemalja radi Tai Chi, kao svako traži svoj neki dio u njemu. Ja tražim neku, znači, smirenost, jednostavno očuvanje zdravlja i pospješenje nekog psihičko-mentalnog zdravlja. Iako je energetska medicina na istoku poznata već stoljećima, njezine prednosti Zapad je prepoznao nedavno. Tako se Tai Chi-em zbog njegovih pozitivnih učinaka počinje baviti sve veći broj ljudi. Qigong kao disciplinu spominju spisi još od prije 7, a u Kini je službeno prihvaćena prije 5000 godina. Kada je 1200. majstor Shaolin Kung Fua i liječnik tradicionalne kineske medicine kombinirao to dvoje, nastala je terapijska borilačka vještina koja ne ozljeđuje, Tai Chi. Svake srijede 30 polaznica vježba Tai Chi i Qigong u gerontološkom odjelu za starije i nemoćne osobe na Ravnicama u Zagrebu. Qigong je u stvari, kako bi to preveli, rad s energijom, znači rad s disanjem, odnosno vrhunski rad, ne, sa energijom, odnosno sa našim vlastitim zdravljem, sa stanicama, sa kostima, sa mišićima i tako dalje. Ne. Znači zdravstveni efekt. Qigong se koristi u Kini, znači u sportima i u vrhunskim. Ne. Dok Tai Chi je recimo jedan oblik Qigonga, mi često ga nazovu komplicirani oblik Qigonga. Ovo vježbanje ima i efekta na zdravlje, na koncentraciju, na osteoporozu, na tlak. Ja se super osjećam poslije toga. Potiče protok energije i krvi u tijelu unutarnjim organima. Vježbama se potiču meridijani odgovorni za pojedine dijelove tijela. Tai Chi je jedna od tih kompletnih vježbi koja aktivira cijelo tijelo, odnosno unutarnji dio, unutarnju gimnastiku, znači organe unutarnje, mišiće, tetive, ono što je bitno, znači mišići, kak radimo s tetivima i mišići rade, znači nije naglasak na mišićima nego na tetivima, kostima i naravno ono što cijelo vrijeme govorim učenicima, na usmijeh. Znam doći umorna, teške kosti, ali nakon Tai Chi-a ja imam razgibane zglobove, opuštene mišiće i živce,
Osjećam se kao ptica poletjela bi. Tai Chi je posebno dobar za zlatnu dob. Aktivira dijelove tijela koje smo tijekom godina zapostavili. Smo bili mlađi, radili smo s mišićima. Htjeli smo raditi samo s mišićima. Kad idemo stariji, ono što mi nazvali mi na zapadu, ne, znači zapravo mišići popuštaju. Tetive ne stare. To su otkrili kroz i medicinska istraživanja. Tetive ne stare, a mišići da. A kad radimo na tetivama, onda automatski i mišići dobiju svoju energiju. Ove vježbe baš djeluju opuštajuće, da se meni ti kralješci malo namještaju. Evo, ja radi toga najviše i osjećam se puno bolje i sa manje bolova. Osim što poboljšava koncentraciju, Tai Chi je najbolji za razvoj ravnoteže. Da mi je bolja komunikacija s ljudima, da bolje pamtim i tako. Pamćenje mi se poboljšava. Onda bolovi, u mišićima ne trebam tablete, nego vježbanjem. Emocije koje smo nakupili tokom godina, znači mi sad balansiramo, tako da emotivno, fizički, u svim pogledima je dobro za zlatnu dobu. Izvrsno se osjećam, perfektno je, veli, i psihički, i zdravstveno, tako da to za mene nešto znači, puno. Vježbajući samo jedan sat tjedno, i vi se možete osjećati bolje, vitalnije, zdravije. Imati pod kontrolom vlastito zdravlje. Pokušajte. ...da smo najbolji, neka se od borilačkih načela Tai Chi-a. Postižu se unutarnjom energijom Qi, koja se razvija vježbanjem svjesnih sporih kretnji. Osnovni princip je opustiti se u pokretu. Opustiti se kroz pokret da bi energija koja teče kroz naše tijelo mogla slobodno cirkulirati. Osim što je borilačka, Tai Chi je vještina meditacije i opuštanja. Njezine vježbe za izgradnju ravnoteže i koordinacije imaju i provjeren učinak na zdravlje. Vjeruje se da jačaju imunitet, usporavaju proces starenja, snižavaju povišen tlak i umanjuju stres. Svaki pokret u Tai Chi koji se radi može utjecati na neki određeni meridijan i određeni organ, znači, može dobiti energiju. Tako da sve vrste na dugoročno staze, sve vrste bolesti malo po malo se mogu terapeutski savladati. I mogu reći da evo nakon 3 mjeseca da ja cirkulacijske probleme više nemam. Oni drugi problemi još nisu sanirani, ali mogu reći da se čovjek je opušteniji, zadovoljniji. U svakom slučaju volim to što ovdje. Više fizička kondicija, bolja koncentracija, nadam više volje fizično. Ja sam krenula zbog ljepote pokreta, jer je lijepo, a osim toga je i korisno, a može se vježbati bilo gdje, ne treba nikakvi rekviziti. Cilj je riječkoga kluba 7 zvijezda održati masovnu demonstraciju Tai Chi-a na otvorenome. Da bi učinak bio potpun, drevna tradicija nalaže i uravnoteženu prehranu. Sve to ipak manje naporno, tvrde oni koji su iskušali Tai Chi u usporedbi s mnogim gotovo agresivnim vježbama. Ostala je još jedna stvar po kojima je Kina jako poznata, a to su borilačke vještine, pa smo mi u studio pozvali učitelja Tai Chi-a, Nikolasa Maričića Wolfa. Dobar dan i dobrodošli u školski sat. Dobar dan. Je li to bio pozdrav? No, to je tradicionalni pozdrav, znači koji se pozdravljamo u borilačkim vještinama. Dobro, možete nam reći što je to Tai Chi? Je li to nešto kao karate, na primjer? Pa Tai Chi je, recimo, malo dublja filozofija, ajmo reći mentalne pripreme, vještina, filozofija zapravo, iz koje iz borilačke vještine izvučena filozofija i onda su različiti spori, pokreti, brzi pokret, znači Qigong, znači je tu uključen. Dobro. Za zdravlje, znači za sport, za sve. Mm-hmm. Koja je namjena Tai Chi? Ali Tai Chi je, dakle, isključivo borilačka vještina u smislu napadačka ili samo obrambena ili je više se radi na njegovanju tijela? Znači, što je bitno? Pa u današnje vrijeme Tai Chi je sport, današnje vrijeme Tai Chi je terapeutsko sredstvo, znači koristi se u parkovima, naravno što vidimo i u prilazima, znači kao
terapeutska, znači bolnicama se koristi. Mayo klinika ima 4 tajči kluba u sklopu svog programa. Koristi se kao sport, naravno, međunarodni sport, znači koji je bio kao demo sport na olimpijadi sada i 36. godine bio u Berlinu na olimpijadi. Ne? A isto tako se nekad koristio kao vrhunska borilačka veština. Ne? Znači, samog cara, odnosno njihovu gardu je obučavao tajči majstor. Ne? Dakle, a možete vi nama pokazati neki od tajči pokreta ovako, kako to izgleda? Ovaj? Naravno. Evo, ja ću... Može. Evo jedna bazična forma, bazični ovaj pokreti, ne? Recimo, plivanje u oblacima. Da, nisam vas htio prekidati, ali meni, slobodno vi nastavite, samo meni kao ples, izgleda mi plesno, dakle, vrlo je skladno. Zato što se usklađujemo sa prirodom, sa pokretima, odnosno sa zrakom, kisikom, drvećem, stavljima, znači, usklađujemo se s prirodom. Isto tako radimo sa svim tetivama u tijelu. Znači, sve tetive i kosti treba biti uključeni u taj proces. Koliko je taj čip popularan u Kini? Pa, stotine miliona ljudi radi svaki dan taj čip. I koliko sam čuo, dakle, prakticiraju ga svakodnevno na različitim mjestima. Možete se sjesti, ovaj. Hvala vam što ste nam pokazali Hvala. Kako... Hvala vam. prakticiraju, dakle, na svojim mjestima, radnim, na ulici. Tako je. Dakle, znači... nije ograničen prostorom, nije sada da postoje neko određeno mjesto gdje moramo... Ima određeni formi, ali oni su čisto... demonstracione zapravo da se može prikazati taj čip. No taj čip se koriste, evo, ja kad sam bio u Kini, vidio sam ljude na požarnim stepenicama vježbaju. Znači vježbaju na uredu. 5 minuta u uredu, radi taj čip, odmah smo efikasni u poslu. Postoje li neka mjesta u Hrvatskoj gdje se može vježbati i naučiti taj čip? Naravno, ja sam instruktor od 88. godine, odnosno 94. Ne? Godine, bio sam u Kini 88. znači u Zagrebu imam. I može se i u Rijeci vježbati, tam sam otvorio zapravo prvi klub, odnosno na Rabu. Kad sam radio sa svojim studentima koji su inače taekwondo prvaci Hrvatske, ne? Zato smo radili taj čiji u sklopu programa. A recite, je li odjeća nužna? Dakle, vi ste posebno odjeveni sada. Je li to nužno za taj čiji ili se može vježbati i... Znate, kad kažu, dok se mi presvučete, mogli ste izvježbati jedan dobar dio, ne? Ovo je više, znači, za demonstraciju, za prikaz, ne? Nego za, recimo, samo vježbanje, ne? Znači, isto, ne morate se oznojiti onak, kako bi rekli, ako ćete se oznojiti, ali taj znoj neće imati onaj ko u fitnessu, znači, taj znoj će više biti čišćenje organizma, ajmo reći, ne? Dobro, zahvaljujem vam sudjelovanju emisiji, da vam još sa našim prijateljima demonstrirali taj čin. Nadam se da će vam se nakon naše emisije javiti novi polaznici. Mogu biti, nadam se i ja isto, jer inače planiramo odlaske na međunarodno natjecanje, gdje sam ja osvojio zlatnu medalju u Kini, ne? U TaiChi-u, s tim da mogu kod mene početi vježbati u jako brzom roku i početi osvajati medalje, naravno, ako budu uporni i slušali sve vaše upute. Hvala vam još jedan put na sudjelovanju u emisiji. I sretna nova godina, ne? Pa naravno, da, sretna. Leže zarastaju. U Hrvatskoj čak 250.000 osoba pati od osteoporoze. Tako i nije samo, odnosno bolje spriječiti nego liječiti, ako se već mora liječiti, onda uz lijekove postoje i neki savjeti za zdrav život koja mogu pomoći. Svakoj drugoj ženi pred i za vrijeme menopauze povećava se mogućnost za prijelom kostiju. Tiha epidemija zvana osteoporoza načela je i gospođu Anu. Imam problema dosta sa kostima jer sam rano ušla u menopauzu, zapravo nasilno jer sam histerektomirana i već 3 mjeseca nakon toga počeli su me jako boliti kosti da bi kasnije završila na... u ustanovi i tamo su mi dijagnosticirali osteoporozu i osteopeniju.
nisam htjela stati na tome, nego s obzirom sam i stvarno zdravstveni radnik, počela sam učiti i tražiti onu gimnastičku vježbu koja je baš za mene odlična. Uz terapiju lijekovima i zdravu prehranu, napredovanje bolesti blaži kineskom tjelovježbom i filozofijom Tai Chi. Prvo ne opterećuje organizam, može raditi svako, može se raditi u prirodi, doma, u svako doba dana i noći i prikladno je od 7 do 77, mogli bi tako reći. Ja se izvanredno osjećam jer znam da radi Tai Chi, kao što je naš majstor rekao, po 5 elemenata. A 5 elemenata odgovara 5 organa koji zapravo, ako nisu u ravnoteži, onda imamo bolest. No kakva je zapravo veza između te drevne kineske vještine i kostiju? Kosti su jako važne za cijeli sustav, znači i za krvotok i za disanje, znači kompletno. Jako je važno da Tai Chi sa tim sporim pokretima, on zapravo aktivira cijelo tijelo. Spori pokreti su, ajmo reći, bolji iz razloga jer možemo osjećati svoje tijelo i možemo reći dosta. S obzirom na to da su najčešća mjesta prijeloma kralježnica, kuk, bedrena kost, podlaktica i ručni zglob, pokretima se nastoji utjecati baš na te dijelove tijela. Ovo je vježba za kosti natkoljenice, zapravo je za kosti lopatice. Znači zajedno ćemo početi sa udahom, kao da iščupate drvo gore. I spajamo lopatice. Na taj način potičemo protok krvi. Sa izdahom spustimo dole lopatice i opuštamo ih. I kao da iščupamo jedno drvo. Znači šta radimo? Sada potičemo protok energije kroz meridijan pluća i debelog crijeva. Na taj način kod osteoporoze najviše pati gornji dio kralježnice, na ovaj način namještamo gornji dio kralježnice. Drugom vježbom ćemo jačati tetive. Tetive su važne iz razloga što kažu Kinezi, one ne stare. Znači oni podupiru rad ostalih organa u tijelu. Znači tetive zapravo hrane cijelo tijelo. Tetive su jako važne kod mladih ljudi i kod ljudi u poznim godinama. Bez obzira na to, izaberete li klasičnu ili alternativnu tjelovježbu, bitno je da se njome redovito bavite. Naravno, u dogovoru s liječnikom, koji će nakon testiranja gustoće kostiju propisati lijek, vitamine i terapiju. Pokušala sam i moram vam reći da sam se vrlo lijepo opustila, doduše radila sam to u sljedećoj poziciji. Sportsku disciplinu za sebe. Pa sport će nam svakako pomoći. Ne znam sad ili bih se ja time trebao baviti. Sport će nam svakako pomoći da se riješimo stresa, a recimo kada bi to bio zbir borilačkih vještina, možda bismo mogli pobijediti strah. Vušu je takav zbir borilačkih vještina, a upoznaćemo djevojku koja se tim sportom bavi i dolazi nam u Hrvatsku održati seminar. Neka vas ne zavara ova idilična slika Tai Chi-a na nasipu. Uz majstora Tai Chi-a Nikolasa Maričića Wolfa na savski je nasip došlo i ljuto zrnce. Anđelika Kukon. Anđelika Kukon višestruka je prvakinja u nekoliko disciplina sporta Wushu. U Zagreb je došla održati seminar za članove Hrvatskog Tai centra Helis. Svojom je sitnom figurom i nevjerojatnom tehnikom privukla pozornost šetača i rekreativaca na savskom nasipu. No što je uopće Wushu? Wushu znači u prijevodu znači borilačke vještine. Po tim se smatra znači svi stilovi u Kini, znači svi stilovi borilačke vještine, pa su našli jedan zajednički naziv znači koji u prijevodu znači točno znači borilačke vještine, ima različitih stilova, recimo sjevernih, južnih, unutarnjih stilova, između ostalih kojih je Tai Chi. Znači ima raznih metoda, meditacija, znači pripremnih vježbi, znači strukture tijela, kao što je recimo iz joge slično i tak. Koreografija raznih, znači ima preko 700 stilova samo u Shaolin hramu, kamo se vjeruje da je većina Wushu nastala. Anđelikina ljubav prema borilačkim vještinama počela je u 7. godini. Mama, kaže, nije bila oduševljena. Za kćer je predvidjela nešto djevojački, ples ili balet.
No Anđelikina želja i upornost bili su presudni. Zbog svoje odluke nije žalila. Kada sam bila mala, svi su izlazili i zabavljali se, a ja sam bila u dvorani. Moje društvo, moja druga obitelj, članovi su mojega tima. To je tako. Svakodnevni treninzi i gostovanja u Kini, strpljivost prave sportašice doveli su je do osvajanja zlatnih odličja. Njezin je san ostvariti vrhunske rezultate i... Sanjam svoj vlastiti centar borilačkih vještina. To nije lako ostvariti i treba mnogo raditi, ali volje mi ne nedostaje. U ovoj lijepoj priči o izvrsnosti sportaša ima još jedna zanimljivost. Anđelika se smatra Hrvaticom jer je njezin otac iz Pule. Želi biti članica hrvatskog tima reprezentacije koja će našoj zemlji donijeti pregašt zlatnih medalja. Privatni će život, kaže, malo pričekati, osim ako taj netko nije sportaš kao i ona. Što ako se baš zaljubi u nekog pjesnika? Pa mogao bi mi pisati pjesme. To bi bilo romantično. Kao što je recimo bila godinama Amerika. Pa to je samo pitanje dana. Evo, bili smo svjedoci prije nekoliko mjeseci da je Kina u svom razvoju u bruto nacionalnom proizvodu prestigla i Japan. Sad su druga ekonomija svijeta. Ja mislim za koju godinu da će biti sigurno prvi. Da. Dobro, ako to bude tako, svima će nam biti u interesu poznavati neke osnovne kulturne kodove za komunikaciju, pa možete nam nešto reći o tome? Pa, ja prvo rekao da vrlo važna stvar koju morate sa Kinom, odnosno sa bilo kakvim kineskim partnerima, znati da je jako važno posvetiti vremena razvoju odnosa. U Kini ima jedan kak se zove, termin koji se kaže guanxi, kod nas bi se prevodio kao veza, ali kod nas kad kažete veza, onda idete isključivo na negativan kontekst koji uključuje mito, korupciju ili nekakve koverte. Razvijanje veza u Kini je užasno važno i ako vi želite bilo kakav posao postići sa kineskim partnerom, mora biti poslovni odnos, ali bilo kakav odnos, on jednostavno zahtijeva da se ta veza razvija između vas i vi ćete možda 10 puta provoditi vrijeme na različitim ručkovima koje će se nama kao zapadnjacima, koji smo, barem pokušavamo biti vrlo nešto na minutu oko nekakvih stvari, činiti trošak vremena, ali zapravo to je jedna vrsta rituala, jedna vrsta plesa koju vi morate odigrati, jer zapravo nakon toga vi zapravo sve važne odluke možete donijeti u relativno kratkom roku kada ste posvetili dovoljno vremena razvitku te veze, kada se zajedničko povjerenje. Možemo mi sad tu pričati o simbolici pozitivnih i negativnih brojeva, prazno vjeruju ili određenim drugim stvarima, ali mislim da je to najvažniji element koji zapravo i naša poslovna zajednica i obrazovna zajednica mora znati da treba vremena. Jer Kinezi ipak razmišljaju na duge staze, njihova su razmišljanja vezana uz dugoročne strategije koje proteču polovicu ovog stoljeća, dok su naše dugotrajne strategije do 2014. godine. Tako da moramo malo prilagoditi naši razmišljanja. Jedan od rituala je i ispijanje čaja. Mi ćemo upoznati jedan od najcijenjenijih kineskih čajeva, Long Jing. Ako sam dobro izgovorio, to ćemo saznati nakon priloga. U vlažnim subtropskim područjima pokrajine Čečijang uzgaja se zeleni čaj. Osobito je cijenjen čaj Long Jing, o kojem se često tvrdi da je jedan od najboljih zelenih čajeva na svijetu. Taj čaj inače u 17. stoljeću stigao u Rusiju i mnogi ga na zapadu znaju kao ruski čaj. Za kilogram čaja treba ubrati 60.000 zelenih listića, a najbolji su tek mali, tek iznikli. Nakon toga listovi se prže i to ručno, u posebnim čeličnim tavama. Prema temperaturi, boji i vlažnosti, majstori pržioci znaju što u kojem trenutku treba učiniti s lišćem. Članovi moje obitelji generacijama se bave prženjem čaja u kući koja ima 300-godišnju povijest. Prženje čaja je velika vještina, treba ga pržiti tako da listići ostanu tanki. Na cijeni je čaj koji nije oštećen i čiji se listići u vodi otvaraju. Kao što ga valja ubrati u pravo vrijeme i znati ispržiti, čaj treba znati i piti. Treba imati dobru vodu i nekoliko ga puta preliti vrelom vodom, pustiti da odstoji i potom uživati. Izgledu, boji, mirisu, aromi i u okusu u cjelini.
Da, ovo je bila dobra prilika ako niste nikakvo piće konzumirali još danas da napravite čaj. Međutim, ostanite i dalje, barem slušajte razgovor koji vodimo. Evo, govorili smo nešto o ritualima, o kulturološkoj komunikaciji. Jeste li vi imali nekakvih nesporazuma kad ste bili u Kini? Kako ste se uspjeli sporazumijevati? Pa prije svega je važna priprema, dakle pročitati puno literature, razgovarati s ljudima koji, kao recimo što je Krešo, koji znaju nešto o takvim stvarima. Važno je u koju pokrajinu idete, jer nemaju svi jednake rituale, jednaku tradiciju, običaje. Postoji veliki broj nacionalnih manjina u Kini. Postoji cijeli taj sjeverozapadni dio koji zapravo pripada muslimanskom dijelu, gdje vi zapravo se vozite kroz područja uz pustinju Taklamakan, gdje zapravo nema baš puno Kineza. Jel? Dakle, morate se jako dobro pripremiti, predrasude bacite u kante za smeće, morate uvijek imati smješak pripremljen za ljude jer to otvara sva vrata. I mali naklon. Naklon, smješak. Uglavnom, ako se nasmiješite i ako ljudi vidite da prenosite neku dobru vibraciju prema njima, otvorit će vam se svi na svijetu. To je slučaj s Kinezima. Preporučujete li neorganizirana putovanja, dakle spontana, recimo kao što ljudi rade, na primjer, po Europi? To, ili je ipak potrebno nekoga poznavati i znati što činiti? Pa, znate šta, Kina je jako otvorena zemlja. Sva ta mjesta gdje ljudi idu zapravo su i turistička mjesta. I ako neko odluči otići i otputovati u Kinu, može to napraviti tako, spontano, staviti ruksak na leđa, ali velim otvorenog srca i jednom otvorenošću prema ljudima neće biti nikakvih problema. Meni se čini da je Krešo nešto htio komentirati. Ja, apsolutno, da, nikakve organizirane ture, ako mene pitate. Ima ljudi koji jednostavno ili u godinama su ili nešto, pa im tako više nešto odgovara, ali Kina je jedno, stvarno što se toga tiče za turiste, jedna od najsigurnijih zemalja na svijetu. Ja sam proveo preko 2 godine u zadnjih 6 godina. U Kini nikada nisam imao nijedno negativno iskustvo. Vi se stvarno sjećate sigurno. Ima mali taj problem sa jezikom, ali u svakom slučaju preporučujem i bilo kome ko ima priliku. M je jeftinije, možete sami definirati svoj put i uopće bez ikakvog razmišljanja nekakav backpack na leđa. I mislim da to se može stvarno i sigurno i jeftino. Transport je odličan, cijene su jeftine. Danas je skuplje nego što je nekada bilo, ali u svakom slučaju... Vi radite za neku turističku agenciju? Ne, šalim se. Ne. Ba sad to kažem, ne radim, mislim da bi zapravo samostalno trebalo. Spomenuli smo prehranu na početku, pa možete nam vi iz vašeg iskustva prokomentirati. Jeste li jeli zmije, kukce, žabe, što već, inače mi bar to je prehrana neka tradicionalna kineska? Apsolutno, mislim... ja obožavam kinesku kuhinju. Onda opet kad kažemo kineska kuhinja, treba uzeti u obzir da stvarno pojedinačnih lokalnih kuhinja stvarno ima puno, od ljutih, slatkih, morskih, do sjevernjačkih ili nečeg drugog. I stvarno pred mene možete staviti sve. Volim kinesku kuhinju, mislim da je jako dobra. Ne postoji restoran u kojem bi nešto pojeo. Da ima jela koje su kod nas malo čudna, apsolutno. Ali u konačnici sve se isplati probati. I ne može vam biti loše, tako da mislim da je stvarno vrijedno. Čak i taj element putovanja možda čak jako dobar. Možemo usporediti kinesku hranu koju imamo ovdje, dakle u kineskim restoranima, i kinesku hranu u Kini. Dakle, tu postoji razlika ili je to dobar primjerak, odnosno reprezentativan? Pa kineski restorani u Zagrebu su zapravo univerzalni restorani koji imaju iz svake kuhinje u Kini po nešto. A vi imate tamo regionalne te restorane, recimo evo kantonski restorani. To je dio koji je jug Kine uz more. Oni su bazirani na ribi i na tim plodovima mora. Mi smo bili u Guangzhou, u tom velikom gradu, na jednoj od najvećih tržnica ribljih na svijetu. To je fascinantno što se tamo može sve naći. To, od morskih zmija preko svih vrsta jastoga. Kupite ribu, odnesete u restoran, oni vam pripreme u 5 minuta i to je fantastično. Vrlo lagana hrana, oni koji imaju probleme s probavom preporučujem kinesku hranu jer je sve jako dobro sjeckano. Zapravo nož je ono što je glavno u kineskoj kuhinji. Da. Sve mora biti sjeckano, dobar, ništa ne smije biti ubijeno. Dakle, samo malo u voku i to je to. One koje još više zanima kineska kultura mogu upisati studij sinologije na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Možemo malo reći nešto o tome, dakle, koliko dugo taj studij postoji, kakav je interes? Mi smo osnovani 2004. godine, mi smo slobodni studij, što znači da još uvijek ne dajemo diplome, makar imamo sve forme koje studij treba ići, samo trebamo se akreditirati pri ministarstvu.
Da, mogu upisati studij sinologije, ali za to već mora biti minimalno treća godina nekog sveučilišnog studija. Mogli su završiti, mogli su biti stariji. U svakom slučaju to je dobra investicija u buduće investicija. Znanje. Ali evo uskoro, ja se nadam u prvoj polovici ove godine, kroz par mjeseci, otvorit će se Konfucijev institut sveučilišta u Zagrebu, koji će baš biti specijalizirani za jezik, kulturu i poslovanje. I onda će ono omogućiti da zapravo i ta kineski jezik i kultura budu i promovirani i popularizirani, ali ne samo za osobe koje su već u sustavu visokog obrazovanja, nego u osnovnim školama, srednjim školama, u sklopu, znači za široko pučanstvo, kroz određene takve stvari. Tako da bih onda rekao i pogotovo vaši malo mlađi, barem od mene malo mlađi slušatelji, će se moći i kroz takve elemente uključiti, jer ovako će morati čekati da budu minimalno treća godina. Da. Oni koji neće upisati fakultet možda neće dobiti priliku da idu na studij sinologije uopće. A ovo je nešto što će isto tako moći vrlo kvalitetno dobiti dobar uvid i u kinesku kulturu i u svakom slučaju zapoznavanje jezika, što mislim da je... Ali ima još jedan način, mogu pogledati vaš dokumentarac novi koji je u pripremi, evo za kraj kratko nešto o tome. U potrazi za Markom Polom, 8 puta po 50 minuta, on je trenutno u fazi postprodukcije. Imamo još jedno snimanje u svibnju mjesecu u Kini. Obići ćemo ove dijelove, dakle obišli smo Taklamakan pustinju, sjeverni dio, sad nam slijeduje Hangzhou, Guangzhou, Tibet, Yunnan pokrajina i Peking. I kada je emitiranje? Tome emitiranje, evo, od jeseni nadalje, kad to odluči uprava, to je direktor programa. Izuzetno veliko zadovoljstvo je bilo raditi na tom serijalu, dakle prošli smo cijeli taj put, tražili smo kontraste, tražili smo neke artefakte koji su vezani za taj period od 13. stoljeća prema ovam. Hvala vam na razgovoru, na svim informacijama koje ste nam dali o Kini, a sad možemo zajedno s našim gledateljima pogledati prilog o jednom od najvećih fenomena u Kini, kamenoj šumi. U središtu jugozapadne pokrajine Yunnan, području poznatu kao mjesto vječnog proljeća, nalazi se kamena šuma Shilin, jedno od prirodnih čuda Kine. Kamena šuma prostire se na 5 kvadratnih kilometara. Sastoji se od bezbrojnih užljebljenih vapnenačkih stijena, visokih i 30 metara, između kojih vijugaju staze. U sezoni kiša ponornice oblikuju jezerca duboka i desetak metara. Znanstvenici tvrde da je šuma stara 270 milijuna godina. Sve te godine voda i vjetar oblikovali su labirint prolaza i pećina i mnoštvo maštovitih oblika, kojima su ljudi dali imena kao što su lotosov cvijet, nosorog, mjesec, majka i sin idu u šetnju. Narod Yi, koji živi uz kamenu šumu, svake godine slavi legendu o djevojci koja se pretvorila u kamen. Prema jednoj inačici legende, nije se htjela udati za čovjeka kojeg nije voljela. Prema drugoj inačici, pretvorila se u kamen jer su joj zabranili udati se za onoga koga je voljela. Uz kamenu šumu vezane su i druge legende. Najpoznatija priča o tome kako se planina pretvorila u labirint da bi se zaljubljeni imali kamo skriti. UNESCO je kamenu šumu Shilin uvrstio u svjetsku baštinu, ustvrdivši kako je ona bez premca prema bogatstvu svojih krških oblika. Ostala je još jedna stvar po kojima je Kina jako poznata, a to su borilačke vještine. Pa smo mi u studio pozvali učitelja Tai Chi-a, Nikolasa Maričića Wolfa. Dobar dan i dobrodošli u školski sad. Je li to bio pozdrav? No, to je tradicionalni pozdrav, znači koji se pozdravlja u borilačkim vještinama. Dobro, možete nam reći što je to Tai Chi? Je li to nešto kao karate, na primjer? Pa Tai Chi je, recimo, malo dublja filozofija, ajmo reći mentalne pripreme, vještina, filozofija zapravo, iz koje iz borilačke vještine izvučena filozofija i onda su različiti spori pokreti, brzi pokret, znači Qigong, znači je tu uključen. Dobro. Za zdravlje, znači za sport, za sve. Koja je namjena Taiči? Je Taiči, dakle, isključivo borilačka vještina u smislu napadačka ili samo obrambena ili je više se radi na njegovanju tijela? Znači, što je bitno? Pa u današnje vrijeme Taiči je sport, današnje vrijeme Taiči je terapeutsko sredstvo, znači koristi se u parkovima, naravno što vidimo i u prilazima, znači kao terapeutska, znači u bolnicama se koristi. Mayo klinika ima 4 Taiči kluba u sklopu svog programa. Koristi se kao sport, naravno međunarodni sport, znači koji je bio kao demo sport na olimpijadi sada i 36. godine bio u Berlinu na olimpijadi. Ne? A isto tako se nekad koristio kao vrhunska borilačka vještina. Ne? Znači, samog cara, odnosno njihovu gardu, je obučavao Taiči majstor. Ne? Dakle, a možete vi nama pokazati neki od Taiči pokreta ovako, kako to izgleda? Naravno. Evo, ja ću... Može.
Evo jedna bazična forma, mm-hmm. bazični ovaj pokreti, ne? Recimo, plivanje u oblacima. Da, nisam vas htio prekidati, ali meni, slobodno vi nastavite, samo meni kao ples, izgleda mi plesno, dakle, vrlo je skladno. Zato što se usklađujemo sa prirodom, sa pokretima, uh-huh. odnosno sa zrakom, kisikom, drvećem, stabljima, znači, usklađujemo se s prirodom. Isto tako radimo sa svim tetivama u tijelu. Znači, sve tetive i kosti trebaju uh-huh. biti uključeni u taj proces. Koliko je taj Qi popularan u Kini? Pa, stotine miliona ljudi radi mm-hmm. svaki dan taj Qi. I koliko sam čuo, dakle, prakticiraju ga svakodnevno na različitim mjestima. Možete se sjesti. Ovaj. Hvala vam što ste nam pokazali Hvala. Kako... Hvala vam. prakticiraju, dakle, na svojim mjestima, radnim, na ulici. Tako je. Dakle, znači... nije ograničen prostorom. Nije sada da postoje neko određeno mjesto gdje moramo... Ima određeni formi, ali one su čisto... demonstracione zapravo da se može prikazati taj Qi. Uh-huh. No taj Qi se koriste, evo, ja kad sam bio u Kini, vidio sam ljude na požarnim stepenicama uh-huh. vježbaju. Znači vježbaju na uredu. 5 minuta u uredu radi taj Qi, odmah smo efikasni u poslu. Postoje li neka mjesta u Hrvatskoj gdje se može vježbati i naučiti taj Qi? Naravno, ja sam instruktor od 88. godine, odnosno 94. Ne? godine. Bio sam u Kini 88. znači u Zagrebu imam. I može se i u Rijeci vježbati, tam sam otvorio zapravo prvi klub, odnosno na Rabu. Kad sam radio sa svojim studentima koji su inače taekwondo prvaci Hrvatske, ne? Zato smo radili taj Qi u sklopu programa. A recite, je li odjeća nužna, dakle, vi ste posebno odjeveni sada, je li to nužno za taj Qi ili se može vježbati ne. I... Znate kako kažu, dok se mi presvučate, mogli ste izvježbati jedan dobar dio, ne? Ovo je više znači za demonstraciju, za prikaz, ne? Nego za, recimo, samo vježbanje, ne? Znači, isto, ne morate se oznojiti onak, uh-huh. rekli, ako ćete se oznojiti, ali taj znoj neće imati onaj, ko u fitnessu, znači, uh-huh. taj znoj će više biti čišćenje organizma, ajmo uh-huh. reći, ne? Dobro, zahvaljujem vam na sudjelovanju u emisiji. Drago mi je što ste našim gledateljima demonstrirali taj Qi. Nadam se da će vam se nakon naše emisije javiti novi polaznici. Mogu biti, nadam se i ja isto, jer inače planiramo odlaske na međunarodno natjecanje, gdje sam uh-huh. ja osvojio zlatnu medalju u Kini, ne? U taj Qiju, s tim da mogu kod mene početi vježbati u jako brzom roku i početi osvajati medalje, naravno, ako budu... Ako budu uporni i slušali sve vaše upute. Hvala vam još jedanput na sudjelovanju u emisiji. I sretna nova godina, ne? Pa naravno, da, sretna nova godina koju smo već čestitali na početku. A sada slijedi prilog Važno je pitati, odnosno naša stalna rubrika, u kojem doznajete jedan odgovor koji je također povezan zapravo s Kinom na neki način. Koliko bi ljudi najviše moglo živjeti na zemlji? Pitanje prenaseljenosti, odnosno nedovoljne naseljenosti zemljine površine je zapravo pitanje broja stanovnika i količine egzistencijalnih dobara koja je tom stanovništvu dostupna. U područjima u kojima je količina i kvaliteta tih dobara nedovoljna za broj stanovnika koji tamo živi, kažemo da je prostor prenaseljen, a u uvjetima u kojima je količina i kvaliteta dobara dovoljna za broj stanovnika koji tamo živi, kažemo da nije prenaseljeno. U uvjetima racionalnog korištenja poljoprivrednih dobara, obradivih površina i mora, zemlja bi mogla prehraniti i do 15 milijardi stanovnika. Međutim, u uvjetima kad gotovo polovica stanovništva gladuje i živi na rubu egzistencije, možemo govoriti jedino o uvjetnoj prenaseljenosti zemlje. A sada slijedi novi nastavak nove serije Inkubator. Ovog puta što sve zahtjeva i kako uopće postati arheolog, to je današnja tema.
Ja sam Leon Campanello, idem u 8. razred osnovne škole Voltino. Ovo je moje prvo arheološko iskopavanje i uskoro ću, nadam se, otkriti svoj prvi arheološki nalaz. Arheologija je zato i zanimljiva. Nikad se ne zna što se može otkriti. Istražujemo spilju Zalu kod Ogulina. Do nje se može doći autocestom Zagreb-Split. Kod izlaza za Ogulin vozi se prema Tounu. Odatle treba imati vodiča ili GPS. Nalazimo se kod samog ulaza u spilju koja je smještena u jednom usjeku među stjenama. Tako je na stranicama Hrvatskog radija, ima zanimljiv link koji vas vodi na stranicu nacionalne kineske radiopostaje koja sve one koji se bave kung fuom vodi u tu zemlju, dakle u Kinu. Svi oni koji svoje video uratke, dakle kung fua, pošalju na stranicu kineske radiostanice i to do 12. kolovoza mogu sudjelovati u izvlačenju koje će se dogoditi neposredno nakon što odaberu najboljeg u kung fu, a tri najbolja uratka imat će priliku otići u Kinu i tamo pokazati što znaju i uživo. Zamisli. Ali još smo jednu fenomenalnu informaciju saznali prelistavajući ove stranice i te linkove. Naime, u Kini postoji internacionalni radio i već 50 godina, dragi naši gledatelji, emitira program na hrvatskom jeziku. Tako je, na hrvatskom jeziku, i uistinu imaju zanimljivu internetsku stranicu na kojoj možete naći puno toga. A sve to nastaje u Kini, čini mi se u Pekingu, s puno intervjua, puno zanimljivih tekstova iz gospodarstva, iz sporta. Možemo čuti kako zvuči kineski radio na hrvatskom jeziku? Možemo probati u svakom slučaju i da vidjeti nešto. Dobar vam dan, dragi slušatelji. Ovdje je kineski radio Internacional. Upravo slušate kineski radio program uživo na hrvatskom jeziku. Danas je utorak. Osim mene i mu, s vama danas su i naša nova kolegica Lucija. Dobrodošli, Lucija. Hvala. Pozdrav iz Pekinga, ja sam Lucija. Zahvaljujući brojnim nastupima u kung fu filmovima, Shaolin hramovi u pokrajini Henan su vjerojatno najpoznati od svih hramova u Kini. Smješteni u mirnom i prekrasnom okruženju Songshan planine, oni su poznati kao rodno mjesto i kung fua i chan budizma, zvanog zen budizam. Shao u Shaolin odnosi se na planinu Shao Shi i Lin znači šuma. Danas krećemo u Shaolin. Pa ja bih ti rekla da oni sjajno govore hrvatski, puno bolje nego što ćemo mi ikad kineski govoriti. U svakom slučaju, ovo je jedna Hrvatica koja je tamo i Zagreba, pa, ovo nije bio radi na hrvatskom radiju. Ali pogledajmo tko sve radi u redakciji. Možete sve to vidjeti na stranici creation.cri, odnosno Creation Radio International.cn kao China. Gdje nam je ona fotografija njih svih? Evo sad ćemo vidjeti nešto o redakciji u kojoj rade Kinezi koji imaju i hrvatska imena. Oni su si sami izabrali neko hrvatsko ime, pa se tako danas i predstavljaju. Ovo je dakle redakcija kineskog radija na hrvatskom jeziku. Evo primjerice, ovdje imamo Stjepan Ljuči. Ja sam Stjepan Ljuči, hej, ovo je moje neovisno stvarno hrvatsko ime. Ili primjerice Juksi, hrvatsko ime, nije Nika, studirala sam hrvatski jezik. Ima mislim i Božo. Ima i Božo. Ne, Boro, ne Božo, Matija, Božo. Zao Bo, hrvatsko ime mi je Matija, drago mi je što vas upoznajem preko interneta. Kaže, a Boro kaže, moje hrvatsko ime je Boro, na kineskom jeziku zvuk Boro isto je kao ananas. Puno je tekstova, puno je zanimljivih stvari i puno je priloga koje možete čuti, dakle, u kombinaciji hrvatskih govornika i onih koji su hrvatski jezik učili. U svakom slučaju, mi kineski nikad nećemo znati onako kao što to govore ovi Kinezi koji hrvatski jezik uče, studiraju, dolaze kod nas, pa onda ponovno odlaze u Kinu i onda rade na ovom radu. Srdačno pozdravljamo sve drage ljude sa ovog radija.